Dragi učenici, u današnjoj lekciji ćemo pokazati primjenu linearnih jednadžbi. Do sada smo naučili rješavati linearne jednadžbe, a sada ćete vidjeti kako one nastanu. Znači, još jednom, kad smo počeli raditi ovu lekciju, ja sam vam postavila nekoliko problema. A danas ćete vidjeti kako te probleme napisati u obliku linearnih jednadžbi. Prije nego što krenemo na same probleme, idemo malo se prisjetiti kako bi neke dijelove iz svakodnevnog govora napisali u obliku matematičkog zapisa. Pa evo pogledajte ovu tablicu. Znači evo recimo kad mi kažemo broj umanji za 5, kako bi to matematički zapisali? Pa to bi mogli zapisati kao recimo broj, ne znamo koji, mogli bi ga predstaviti kao x umanji. Kada god vidite umanji, to ćete prikazati simbolom minus za 5. Sljedeći primjer. Nekom broju dodaj razliku brojeva 6 i 7. O nekom broju ne znate kojem, pa onda takve riječi možete zamijeniti sa x, y, a, b, bilo kojim slovom koje nema kvačicu. Pa kažemo, pa bi to matematički zapisali. Nekom broju, kada vidite riječ dodaj, tu riječ matematički zapisujemo kao plus. Razliku brojeva. Razlika brojeva je rezultat oduzimanja, pa znači da dobijemo razliku, brojeve 6 i 7 moramo oduzeti. Uvećaj neki broj za 8. Riječ uvećaj, nju ćemo zamijeniti znakom plus. Znači neki broj, već smo malo prije rekli, evo može biti i a, uvećaj za 8. Neki broj je 6 puta veći. 6 puta ovo veći, 6 puta veći prikazali bi u obliku množenja. Znači 6 puta, na primjer, y. Ali taj puta ne pišemo, nego ispustimo. Pa znači to bi bilo ovako, 6y. Sljedeći primjer, recimo trokratnik nekog broja, peterokratnik nekog broja, sedmerokratnik nekog broja. To bi matematički zapisali kao 3 puta neki broj. Mi ne znamo koji, pa ćemo to prikazati kao 3x. Peterokratnik bi zapisali kao 5 puta taj broj. Zbroju brojeva 2 i 6 dodaj neki broj. Zbroju brojeva. Znači zbroj je rezultat zbrajanja. Pa bi onda zadane brojeve 2 i 6 znači zbrojili. Dodaj neki broj. Dodaj bi zamijenili znakom plus. Neki broj ne znam koji, pa bi to onda zapisali kao b. Neki broj je za 3 manji. Znači neki broj, na primjer a, je za 3 manji. Manji bi prikazali kao minus. Znači riječ manji uvijek ide s minus. Znači a minus 3. Ili recimo umanji neki broj za minus 1. Znači neki broj umanji za minus 1. Kao što vidite, tu mi se sad pojavljuje 2 minusa. Zašto? Pa ovaj minus prvi, znači predstavlja ovu riječ umanji. A minus 1 to je broj koji je zadan, a ne mogu dva predznaka stajati jedan do drugog, moramo odvojiti zagradom. Znači još jednom, kada su zadaci iskazani riječima svakodnevnog govora i nekim matematičkim podacima, oni zahtijevaju pažljivo čitanje teksta. Znači, kada dobijete nekakav problem, morate ga pažljivo i s razumijevanjem pročitati. Kada ga pročitate, onda to rješavate u nekoliko koraka. Prvi korak je da izaberete nepoznatu veličinu. Znači, otkrijete što se to od vas u zadatku traži i to što se od vas traži predstavite nekim slovom. Nakon toga pažljivo iščitavate problem i postavljate jednadžbu.
Nakon što postavite jednadžbu, riješit ćete jednadžbu i rješenje će biti odgovor na neku problemsku situaciju i zadatka. I zatim ćete znači izreći rješenje i riječima. Prije toga, prije nego što napišete odgovor, možete i provjeriti rješenje. Znamo da se linearne jednadžbe s jednom nepoznanicom jednostavno možete odmah provjeriti je li vam točno ili nije. No, evo, riješimo prvi primjer pa da vidimo kako to sve ide. Predlažem da zaustavite video i prepišete prvi zadatak. Prvi primjer glasi ovako. Koji broj treba dodati razlici brojeva minus 0,12 i minus 1,4 da se dobije 2,8? Pa znači idemo vidjeti što ne znamo. Ne znamo koji broj. Pa evo, uzet ću da mi nepoznanicu predstavlja znak x i to je taj neki broj koji mi ne znamo. I svagdje, i kad ja naiđem na tu riječ, meni će tu riječ zamjenjivati znak x. Pa idemo dalje. Možete se slobodno uvijek i podcrtati riječi koje su jako važne za zadatak, recimo dodati. To ćemo prikazati kao plus. Razlika, to je rezultat oduzimanja. Znači ove ćemo brojeve morati oduzeti. Ovo dobije prikažemo kao jednako, jel tako? Pa idemo zapisati linearnu jednadžbu. Idemo postaviti linearnu jednadžbu. Kaže koji broj treba, znači koji broj treba dodati. Znači plus razlici brojeva, pa ćemo u zagradu staviti minus 0,12, oduzet ćemo, ali oduzet ćemo, sad opet imamo problem jer ovaj decimalan broj je negativan, pa je to minus 1,4. Da se još, moram zatvoriti ovu prvu zagradu, da se dobije, to je jednako, 2,8. Sada kad smo postavili jednadžbu, krećemo na njezino rješavanje. Vidimo da je ovo jednadžbi imamo zagradu, ali čak imamo zagradu unutar zagrade. Takve zadatke rješavamo tako da se prvo riješimo unutarnje zagrade. Pa ću ja znači sve prepisati do te unutarnje zagrade, ali vidimo da kod te unutarnje zagrade ovdje imamo minus, što znači da će broj unutar zagrade promijeniti predznak, pa će biti plus 1,4 jednako 2,8. Sada pogledajte uvijek zadatak, znači imamo zagradu, ali vidimo da mi možemo ove racionalne brojeve jednostavno izračunati. Ne moramo se osloboditi zagrade, možemo mi to izračunati ili se možete osloboditi zagrade pa nepoznanice na lijevu, poznato na desnu. Znate da u matematici uvijek ima bar dva načina kako se nešto može riješiti. To ja ću iskoristiti tu mogućnost da ja izračunam vrijednost ovoga, pa znači evo izračunat ćemo koliko to je unutar zagrade. Znači minus 0,12 plus 1,4, kad se to znači broj 1,4 ima veću apsolutnu vrijednost pa će rezultat biti pozitivan i kad 4 desetinke, kad od 1,4 oduzmemo 0,12 dobijemo 1,28 jednako 2,8. Sada imamo nepoznanicu koja je x i dva poznata broja, pa sada nepoznato na lijevo, poznato na desno, s tim da kad nešto mijenja stranu, mijenja i predznak, pa će broj 1,28 postati minus 1,28. To ćemo izračunati. Vidimo da broj 2,8 ima veću apsolutnu vrijednost, pa ćemo taj broj
taj će broj odrediti predznak, znači x jednako i od tog broja ćemo oduzeti 1,28, i rezultat je 0,8 desetinki. Tako da, evo, za one koji da se prisjetimo kako računamo decimalne brojeve, zapravo decimalni brojevi se računaju kao i prirodni brojevi. Pazimo da broj potpišemo jedan ispod drugoga, odnosno decimale ispod decimala, decimalnu točku ispod decimalne točke. Pa evo, ja sam prepisala prvi broj. Znači, evo, pazim da je točka ispod točke, desetinke ispod desetinka, stotinki ispod stotinki, minus podvučemo i znači oduzmemo kao prirodne brojeve. 8 minus 8 je 0, 10 minus 2 je 8, 1 pamtimo i 2 minus 1 je 1 i onih 1 je 0. I kao što sam i rekla, rezultat je 0,8 desetinki. Sad, kad smo dobili rješenje, napisat ćemo uvijek odgovor. Koji broj treba dodati razlici brojeva? Znači, razlici brojeva treba dodati broj 0,8 desetinki. Ja sad neću raditi provjeru jer smo evo zajedno računali, no vi svakako možete napraviti i provjeru. Krenimo na sljedeći zadatak. Evo, neka nam ovo bude prvi zadatak. Zaustavite video i prepišite ga. Evo, ja ću ga pročitati. Ako se nekom broju doda broj 8, dobije se jednak iznos kao da se dvokratniku tog broja oduzme broj. Koji je to broj? Znači, važno je jako ovakvu jednu problemsku situaciju pažljivo pročitati. Kada ste ju pročitali i kada vam je jasno što je tu problem, znači problem je koji je to broj. Odredite što će tu nepoznanicu mijenjati. Evo, ja sam opet uzela x. Znači, x mijenja taj neki broj. Sad, pratimo zadatak i za svakodnevni ovaj govor zamjenjujemo matematičkim simbolima. Kaže, ako se nekom broju doda broj 8, znači mi ćemo nekom broju kojeg mi trenutno ne znamo, ali ga predstavlja x, doda, to smo već rekli, to je plus, broj 8, dobije se, znači to dobije se predstavljamo sa jednako. Jednak iznos, znamo da jednadžba je lijeva strana jednaka desnoj, pa znači ovo tu desno će biti jednako lijevoj, jednak iznos kao da se dvokratniku tog broja, a malo prije smo vidjeli, znači dvokratnik je 2 puta taj broj, pa pišemo 2x, oduzme 5, oduzme minus 5. Evo, dobili smo jednu linearnu jednadžbu i sada primijenimo metodu i način koji smo već prije naučili. Znači, ovdje nema zagrade, nema razlomaka, pa je sada znači korak da nepoznanice idu na lijevu stranu, a poznato na desnu. Pa idemo to napraviti. Znači, x se nalazi na lijevoj strani, pa i ostaje. 2x se nalazi na desnoj strani, prelazi na lijevu, pa pišemo minus 2x. Jednako. Na desnoj strani je minus 5 i ostaje, ali 8 se nalazi na lijevoj strani, mijenja stranu pa će pisati minus 8. Nakon što smo znači rasporedili brojeve, sredimo strane. X minus 2x je minus 1x, ali taj minus 1 ne pišemo, nego samo minus x. Jednako. Minus 5 minus 8 je minus 13. Nikada vam ne može nepoznanica imati u sebe broj
ili negativan predznak. Ako to imate u tom obliku, niste gotovi sa računanjem. Znači mi ćemo sada sve podijeliti sa -1 kako bi x postao pozitivan, jer minus x podijeljeno -1 je plus x. Ali ako smo to napravili lijevoj strani, moramo i desnoj. -13 podijeljeno -1 je 13. I znači mi smo sada odredili rješenje. Znači pitanje je bilo, ako se nekom broju doda broj 8, dobije se jednaki iznos kao da se dvokratniku tog broja oduzme 5. Koji je to broj? Znači odgovorit ćemo, to je broj 13. Naravno da možemo napraviti i provjeru. Provjera bi išla tako da vi sada, znači evo napravit ćemo i provjeru. U ovakvim zadacima provjere su dosta važne jer vam mogu pokazati jeste li dobro postavili ili nisu. Znači pisat ćemo 13 plus 8 jednako 2 puta 13 minus 5. 13 plus 8 ćemo zbrojiti, jel tako? Slobodno vi to zbrojite, dobit ćemo 21, jel tako? 2 puta 13 je 26 i kad od 26 oduzmemo 5 dobijemo 21. Vidimo da je lijeva strana jednaka desnoj, da smo dobro postavili jednadžbu i da smo dobili točno rješenje. Idemo na sljedeći zadatak, evo to će nam biti zadatak B. Pa zaustavite video, prepišite zadatak. Zadatak glasi ovako. Zbroj je dvaju brojeva 124. Ako je prvi broj za 64 veći od drugog, izračunaj koji su to brojevi. E sad, pažljivo, znači rekli smo dobro si uvijek pročitajte zadatak da ga razumijete, a onda ga zapišete matematičkim simbolima. Zbroj dvaju brojeva. I sada kad vi to pogledate, odmah si možete reći, aha, ja ne znam zapravo dva broja. Ali u ovom zadatku mi ipak, znači zbroj dvaju brojeva, neki brojevi x, y plus y daje 124. Ali mi to zapravo ta oba dva broja možemo prikazati jednom nepoznanicom, jer ipak o jednom broju nešto znamo. Kaže se ovdje, ako je prvi broj za 60 veći od drugoga. Pa znači, o prvom broju nešto znamo, o drugom broju, drugi broj, o njemu ne znamo ništa, pa ćemo staviti da je drugi broj x, a prvi broj je za 64 veći od drugog. A znači, prvi broj je za 64 veći od tog broja. Jer vidite, ako je prvi broj za 60 veći od drugoga, izračunaj koji su to brojevi. I sad imamo prvi broj i drugi broj. I vidimo da je zbroj tih brojeva 124. Pa ćemo znači, ovo predstavlja prvi broj. Pa ću napisati 64 plus x. Možete to staviti u zagradu. To predstavlja prvi broj plus drugi broj. Dobije 124. Postavili smo jednadžbu, oslobodimo se zagrade, vidimo da ispred zagrade plus, pa samo prepišemo 64 plus x jednako je 124. Nepoznanice na lijevu poznato na desnu. Samo malo, znači x plus x jednako je, na desnoj nam je 124, ali 64 mora promijeniti stranu pa mijenja i predznak. X plus x je 2x, a 124 minus 64 je koliko? Je 60. Zadatak nije gotov. Dok god ne dobijete koliko je x, pa sve podijelimo sa 2 i dobijemo da je x 30. E sad pazite,
Zadatak nije gotov. Što je pitanje? Pitanje je koji su to brojevi. Mi smo tek dobili jedan broj i to zbroj dvaju broja. Mi znamo jedan broj, znači jedan broj je 30, a koliki je drugi? Znači bit će 64 plus x, a x je 30, to je 94. Pa znači rješenje ovog zadatka su brojevi 30 i 90. Naravno da možemo napraviti provjeru, no idemo na sljedeći zadatak. Evo to će nam biti C zadatak i zadnji zadatak za današnju lekciju. Zaustavite video, prepišite zadatak pa ćemo ga zajedno riješiti. Zadatak glasi ovako. Pješak je prešao 0,3 cijelog puta i ostalo mu je još 21,7 kilometara. Koliko je kilometara prepješačio? Znači, nas zanima koliko je kilometara prepješačio. On je prošao taj neki put od određenog broja kilometara. Pa evo, neka nam x, znači x nam je kilometri koje je prepješačio. Idemo se vratiti na problem. Pješak je prešao 0,3 cijelog puta. Ovaj x predstavlja cijeli put. Znači to ćemo zapisati. On je prošao 0,3 cijelog puta. Znači puta x. To ćemo tako prikazati. I znači ostalo mu je. On još mora 21,7 da bi prošao cijeli ovaj put. Da bude jednako, a cijeli put je ovaj x. Evo sada smo postavili jednadžbu i možemo krenuti na rješavanje. Kada vidite u zadacima, evo u ovoj lekciji smo imali i decimalne brojeve, ne morate ih pretvarati što vi vrlo često činite u razlomke, znate računati s decimalnim brojevima pa slobodno neka ostanu kao decimalni brojevi. Nepoznanice idu na lijevo, znači x mijenja stranu pa će biti minus x jednako minus 21,7. Sad 0,3 x minus 1x je minus 0,7 x. Jer pazite, ovdje je 1. Znači kad od minus 1 oduzmemo 0,3 jer vidimo da ovo ima veću apsolutnu vrijednost pa je ovdje rezultat minus i znači oduzmemo 0,3. Jednako je minus 21,7. Sve podijelimo sa brojem uz nepoznanicu, sa minus 0,7 i izračunamo. Znači minus 0,7 x podijeljeno minus 0,7 je 1x. Sad, minus 21,7 podijeljeno minus 0,7, količnik će biti pozitivan, ne moram pisati plus, a decimalne brojeve dijelimo, odnosno njihove apsolutne vrijednosti ćemo podijeliti da se malo prisjetimo. Znači, moramo povećati dijeljenik i dijelitelj za 10, jer tako mi to iskazujemo, kažemo da točku pomičemo za jedno mjesto. Ako smo to napravili, dijelitelju moramo i dijeljeniku, pa onda imamo 217 podijeljeno 7. Jednako, rekli smo da vam ovaj
Djelitelj nikad ne može biti decimalan broj, da ga morate uvećati tako da postane cijeli. Znači 21 podijeljeno 7 je 3, jer je 3 puta 7, 21, do 21 je 0. Spuštamo 7, 7 podijeljeno 7 je 1, jer je 1 puta 7, 7 i do 7 je 0. I znači rezultat je 31. I sad možemo napisati odgovor. Koliko je kilometara prepješačio? Pa možemo reći pješak je prepješačio 31 kilometar. U nastavku ove lekcije riješit ćete nekoliko zadataka i u kratkoj vježbi provjeriti svoje znanje.